Bog sam ljudi, dobrodošli u novu epizodu na mom kanalu. Danas ću vam pokazati kako tehnicirati loptu FIFA 23. Na sve još trebate doći, stati s igračem i klikati R1 i L2 u isto vrijeme. Vidi ga, što tehnicira majku mu. E sad, ako hoćete napraviti onaj ATV i HTV, kako god se to zove, sve još trebate samo s desnom gljivicom potegnuti jednu stranu dok to radi. Evo ga, kako god se ovo zove, ne znam, sad se prvo krenuo drugo, sad vidi ovo. Ajde, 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 enti majku. Znači, klik ćemo R1 i L2 u isto vrijeme i napravimo krug sa desnom gljivicom. Evo ga, napravio double ATV ili HTV, kako god se to zove. Tako da, to je bilo to što se tiče epizode. Nadam se svidjela. Vi naravno ostavite like, share i subscribe. A mi se vidimo u nekim sljedećim epizodama. Tara, čao.